Kad se pojavio tekst u Feralu oko toga da zapravo atentator na Glavaša nije bio Vučković, odnosno Đorđe Petrić, nego Vučković, šta se tada dogodilo, imali ste nekakve pozive, šta je to bilo, u čemu se radilo? Ma da, to je već 92. godine se već počelo pisati o tome i tada sam ja već vrlo brzo nakon toga upozoravan kako ću se ponašati, što će se reći i tako dalje, da jednostavno neke stvari ne bi izmakle kontrole, da ne bi bilo tu kontradiktornosti u samom tom razgovoru i dogovoru. Samo jedan vrlo bitan detalj koji samo mrvicu se vratiti nazad, jer Zvonko Biljuš koji je tad bio na straži sa mnom mi je prišao i rekao, i to mi je nekoliko puta rekao, da je imao velikih problema zato što je i on taj dan bio tamo na straži, jer su vršili pritisak da se on prihvati toga da je on to počinio. Jel? Međutim, on je to odbijao, tako da znam, kasnije sam saznao da to nisu prišili ni njemu, nego posve drugoj dvojici koji jednog od tih više ni nema među živima. Da, vršen je pritisak na razne načine. Pozvan sam više puta na razgovore i osobno od samoga Branimira Glavaša, gdje je rekao da se jednostavno moram držati uputa koje će mi dati on, da li otac ili Mihalik Ištvan koji je tada bio isto tako u zapovjednom lancu. Tako da i doista tako je bilo svih tih godina, pa čak sve negdje do 2003. godine smo mi održavali nekakve kontakte po tom pitanju. Kad se pojavio onaj konkretni tekst u Feralu koji je govorio o tome atentatu po znacima navoda, gdje ste tada bili pozvani, šta mi rečeno? Mislite 2005. godine? Ne, ja govorim o ovom tekstu koji je bio prvi, dakle kad se pozvao tamo, kad ste bili u Central, pa ste malo da to ispričate taj dio. Da, to je bilo tamo već negdje 2001. godine, mislim da onda me je pozvao osobno Branimir Glavaš da dođem u Hotel Central gdje smo bili nekakvih sata dva, prisutan je bio i Mihalik Ištvan, gdje se vodio razgovor isključivo o temi atentata na njega, znači o Vučkoviću i o Petkoviću, gdje mi je tada sugerirano pri čemu moram ostati, kako ću se ponašati i tako dalje. Jer su tada počeli nekakvi razgovori na Županijskom sudu u Osijeku, koliko je meni bilo poznato, i u policijskoj upravi. Tako da su se pribojavali da će se meni pozvati pa da budem pripremljen što ću reći. Međutim, ja doista više u tom trenu nisam znao što i kako da se ponašam i što ću ja reći i na Županijskom sudu i policiji, jer se priča non stop mijenjala među njima. Danas je bila jedna priča, sutra druga, tako da sam ja čekao pogodan i poljan trenutak za sebe da ja skinem to sa vrata i da ja kažem doista ono što je bilo, a da se ne bi više provlačila neistina i dovodilo u takvu poziciju kako sam bio svih ovih proteklih 13 godina. Kad je rad završio, gdje ste vi radili, gdje ste se zaposlili i kako je tekla vaša karijera tada? Znači, ja sam tamo negdje do 7. mjeseca 1992. godine bio pripadnik 160. brigade. Poslije toga sam imao jedan kratak prekid od nekih par mjeseci i tada sam se aktivirao, odnosno kao pričuvni sastav, potom vježbenik i na kraju ovlaštena osoba postao u Ministarstvu unutarnjih poslova. Što ste radili konkretno u policiji? Pa kao i svi u samom početku što morate proći sve, znači od nekakve pozorničke djelatnosti pa kako se približavao kraj završetku mog fakulteta, tada sam već negdje krajem 90. godine počeo raditi u samoj zgradi policijske uprave u prometnoj policiji. I svo vrijeme sam gotovo te 90. pa sve negdje do 2001. godine i proveo u prometnoj policiji. Je vas mučila ta činjenica, dakle to što se dogodilo u tim garažama, što ste vidjeli svojim očima i sami su djelovali u tome, je vas to mučilo, to je bila neka noćna mora? Pa oni prvi trenuci tada tamo kada se, znači te 91. godine, pa to je nekako, ajmo reći da sam to nekako prihvatio s nekakvim olakšanjima, ali sam mislio da su to doista četnici teroristi koji su radili tada na rušenju osamostaljenja Hrvatske i tako dalje. Međutim, kako je vrijeme odmicalo, znači u proteklim godinama sam u biti saznavao pojedinosti o samim događajima, pa tada i konkretno o imenima i prezimenima tih ljudi koji su tada bili tamo zatočeni kod nas.
I nije bilo lako s tim živjeti kad ste bila 30 Pa naravno da ne, a pogotovo time što su vam još i ljudi s kojima ste provodili vrijeme, znači aludiram na Branimira Glavaša koji je pogotovo meni otežavao okolnosti i kočio me vjerojatno i ne možda direktno, ali indirektno preko svoga kuma koji mu je tada bio zapovjednik, odnosno načelnik policijske uprave, gdje jednostavno su me štopali u nekakvom napredovanju i tako dalje. Sve se to odigralo pod nekakvim čudnim okolnostima. Vi ste tako tamo negdje prošle godine u 6. mjesecu odlučili da sve to skupa ispričate državnom odvjetniku. Kako se to dogodilo? Kako ste odlučili? Kako ste donijeli tu odluku? Ma dobro, ja sam tu odluku donio davno prije, međutim takve su okolnosti bile u Hrvatskoj da se to nije moglo napraviti, ali bi vjerojatno bile pogubne po mene u kojoj dozi to ne znam, ali te ljudi ne prezaju od ničega, tako da pošto sam ih vrlo dobro poznavao, čekao sam pravi trenutak kad se ima, što je ono najbitnije, političke volje da se to napravi. Sve do tada je to bilo vrlo loše što se odrazilo i na neke druge ljude koji su jednostavno sami otišli i dali nekakav iskaz ovdje u Osijeku i vidio sam vrlo jasno kako su prošli nakon toga. Su došli kod državnog odvjetnika Bajića i ispričali mu što su sada nama rekli, kako je on reagirao? Da, pa on je prihvatio to sve i tada me odveo kod svoga pomoćnika, gospodina Novosela, kojega ja poznajem, odnosno upoznat sam jako dobro koja je osoba prije odlaska tamo. I tada je gospodin Bajić ostavio mene i gospodina Novosela nasamo. Tada sam ja vrlo šturo pričao sa Novoselom o tim događajima, isključivo iz tog razloga što znam konkretno da i sam o zločinima u Karlovcu gotovo uništio sve svjedoke. Tako sam se pribojao da se to neće dogoditi u ovome slučaju. Da sam bio u pravu, pokazalo se vrlo brzo. Jer je dio moga iskaza i razgovora koji je bio gotovo tamo i nasamo vođen sa Bajićem je izišao u javnost. Tako da sam bio i oni ljudi koji su mi pomogli su bili itekako u pravu tko je Novosel. Kad ste otišli u Zagreb, dali taj iskaz, policija vas je vrlo brzo stavila pod zaštitu zbog toga što se bojala da vam se mogu dogoditi neke loše stvari. Znači, tad se događa nešto neobično, vaš otac zapravo otkriva vaš identitet. Ma da, samo bi se ja vratio ponovno pola koraka nazad i spomenuo ponovno Novosela, jer dogovor je bio da se pred istražnim sucem iskaz da u Zagrebu. Međutim, drugi dan u toku popodneva me osobno kontaktira Novosel 3 ili 4 puta telefonom i nagovara me da taj iskaz koji sam dao glavnom državnom odvjetniku, odnosno njemu, da to ipak dam županijskom državnom odvjetništvu ovdje u Osijeku. Ja sam rekao da to ne želim iz razloga što jednostavno nemam povjerenje u županijski sud niti u policiju ovdje u Osijeku, da jednostavno to neće tako ići. Međutim, treći puta kada me nazvao vidio da ja ne odustajem od toga, a tada mi je rekao razlog zbog čega bi to bilo dobro ovdje napraviti, da se ne gubi vrijeme, jer je tada predsjednik Republike bio izvan Hrvatske, a predsjednik Vrhovnog suda može prisegu dati isključivo pred predsjednikom Republike. Ja sam rekao, ok, to će trajati 2 dana, predsjednik države će se vratiti, ja ću dati u Zagrebu iskaz 2 dana, kad se 15 godina čekalo, pa 2 dana ne igra ulogu. I međutim, on je u toku popodneva zadnji put me kontaktirao Bajić i molio da dođem u županijsko državno odvjetništvo, odnosno u državno odvjetništvo u Zagrebu, gdje sam došao. Tada je Novosel ponovo došao, prekinuo svoj slobodan dan i rekao mi je dobro da niste otišli i dali iskaz ovdje u Osijeku, jer kao imali ste Novosel, osoba kojom ste trebali dati iskaz mi je rekla da se čisto pribojava moga dolaska ovdje i da to ne bi, da on ne zna kako bi on svoj posao odradio. Tako da, mislim, što se promijenilo kod Novosela u tih nepunih 15 sati gdje me dan prije tog nagovarao, drugi dan dobro da to nisam napravio. Mislim da je to već dovoljno govorilo ko je on i kakve su mu biti namjere. A što se vrlo brzo vidjelo i u samome Nacionalu nakon nekih 5-6 dana, gdje je dio
tog razgovora sa Bajićem, koji je bio djelomično prisutan i Novosel, je izišlo sve u javnost. Tako da je time su me ugrozili ne samo mene, nego i osobe koje su spomenute u iskazu su također i njih ugrozili i na njih je tada već vršen pritisak od Branimira, odnosno od njegovih ljudi, vrlo bliskih ljudi koji su bili s njim. Dakle, kad se dali taj iskaz, vi ste odmah nakon toga stavljeni pod policijsku zaštitu. Kako je to izgledalo? Da, tada sam, znači, za vrijeme mog boravka u državnom odvjetništvu, mislim da je to bio 14.7., doslovce na nagovor Novosela i ekipe koja je bila u državnom odvjetništvu, da se prihvatim policijske